Ponos je hrvatskog turizma. To je odredište koje nas zbog svojih prirodnih ljepota svrstava u sam vrh najljepših zemalja svijeta. Svjedok je uzbudljive povijesti. Protkana je bogatom tradicijom, usmjerena modernoj budućnosti. Sve je to, bez lažne skromnosti, božanstveno lijepa Dalmacija. Leži na škrtom tlu koje daje neka od najboljih svjetskih vina. Jedno tako je i ono dobiveno od domaće sorte Pošip. Kakav je Pošip kao sorta? Pošip je jedna od sorata iz obitelji dalmatinskih bijelih sorata koja je zapravo jako brojna. Pošip se nametnuo kao sve dalmatinska bijela sorta. On je držao se svojeg otoka Korčule kao jedinog vinogorja gdje ga se uzgaja, točnije Smokvičko-Čarskog polja gdje je rođen. U zadnjih 10-ak godina Pošip se proširio po cijeloj Dalmaciji. Roditelji Pošipa su poznati. Znamo da su dvije sorte, također sa Korčule, jedna se zove Bratkovina, druga je Zlatarica. Dakle, nedvojbeni dokaz da se radi o domaćoj sorti, o autohtonoj sorti. Vrlo brzo nakon što je on se počeo širiti u svojem arealu, još u drugoj polovici prošlog stoljeća prepoznali su Pošip kao izniman potencijal za visoku kvalitetu, pa ja mislim da je to bila treća zaštićena sorta u Jugoslaviji sa kontroliranim porijeklom. Mislim da smo konačno spoznali i da je Pošip sorta koja ima izvrstan potencijal za odležavanje, što zaista mali broj sorata na svijetu ima. Stoga mislim da u Pošipu ima jedno uzbudljivo vrijeme u kojem se rađaju novi stilovi i tek čekamo konačni doseg te sorte. Iako se u Hrvatskoj danas proizvode vina koja kvalitetom mogu konkurirati najboljim svjetskim vinima, na inozemnom tržištu još uvijek smo neprepoznatljivi kao vinska zemlja. Kako bi se to promijenilo, u Hrvatskoj gospodarskoj komori ulažu velike napore, te je u kratkom vremenskom roku napravljen znatan pomak. Kroz Udruženje vinarstva Hrvatske gospodarske komore osnovno nam je cilj pozicionirati Hrvatsku kao zemlju iz koje dolaze, u kojoj se proizvode vrhunska kvalitetna vina. To radimo kroz projekt Vina Croatia, Vina Mozaika, radimo kroz ocjenjivanja, radimo kroz nastup naših proizvođača na svim važnim međunarodnim sajmovima. Jako smo zadovoljni sa interesom naših vinara. Oni žele svoj proizvod usporediti sa drugim u svijetu, a isto tako jako smo ponosni što na tim svim natjecanjima su vodeći po osvojenim nagradama u pojedinim kategorijama. Korčula je u stvari vinski epicentar. Niko to u stvari, može biti da ljudi to i ne znaju, ali je. Jer kad pogledate ovako gdje je Korčula smištena, onda dole iza vidimo postupi Dingač, a vamo pođemo prema Lombardi imamo Grk, unutrašnjosti toga imamo Pošip. Dakle, postupi Dingač u Plavac Mali, kao što svi znamo, jedino su pozicije drugčije. Grk nema nigdje na svijetu nego u Lombardi, jesu li ga donijeli Grci pa se zove Grk ili je bi Gorak pa su ga nazvali da je Grk. To isto ne znamo, ali jedno i drugo je dobro, a vino je ko Bog. Znači, vino za pit nima bojega i misa se služila s njim tradicionalno u Korčuli. Iz dva razloga, prvo što je dobro vino, drugo što se ne može mačat ta vajol kad se čisti kalež. Pošip je otkrije jedan smokvičani caparin. I to ne toliko davna, pred nekih 150 godina. Otprilike našao je jednu lozu koja je rasla po šipku i on je, kako je ta loza rasla po šipku, on je to nazvao Pošip, po šipku. I po temu se to vino tako nazvalo i od tega momenta je Korčula postala prevladavajući otok bilih vina u odnosu na crna. Dakle, 80% skoro biloga vina u odnosu na crno vino. A Pošip je zakon i zato morate poći moga prijatelja Luke Krajančića koji će vam ne da dobro vino, nego će vam još recitirati koju pjesmu i to nećete u životu niste čuli. To ti je kako da na vrh svita potegne šariju,
i pustiš glas, ali u muziki sa 100 instrumenti najlišću notu da tja pa bas. To ti je ono što liči rane, šporkecu diže nakupja sol i di god spremi sve naše mane, a di god glada napuni stol. Potegne šariju i glas se širi i prođe život, dođeš na kraj i kada raj već pomalo viri, rečeš ja sam već vidio jedan put raj. To ti je kako da jesi i nisi, potegne šariju i pustiš glas, kako da na dnu konopa visi lipo i grubo u isti čas. To ti je more, sinko moj, more, što najveće je ka ne bih ti. To ti je more, to ti je ljubav, a more, to smo i ja i ti. Nakon ovih prekrasnih stihova, proizašlih ravno iz duše jednog od najživopisnijih hrvatskih vinara, teško je na ljepši način predstaviti more i krajolik kojem ovaj poeta pripada, kao i njega. Skroman i jednostavan, za sebe kaže da je mali čovjek s malog otoka, koji radi ono što voli. Nema sumnje da to radi i više nego uspješno, jer glas o njemu i njegovim vrhunskim vinima daleko nadilazi granice njegove prekrasne zavaletice, mile mu Korčule, kao i granice lijepe naše. Njemu su granica more i nebo. To vas jako dobro opisuje. Da. Zapravo, početak te misli je uvod u tu moju skromnu brošuru, a odnosi se na otok. Njemu su granica more i nebo, a čovjeku, i čovjek može biti otok, a vino čovjek, ali samo je u vinu i more i otok i nebo i čovjek. Jeste vi pjesnik ili ste više vinar? Što ste Ne znam, se trudim biti čovjek, a ono kako me percipiraju drugi, ja se sa svim slažem. Nije, ne, ta moja pjesnička strana nije afirmativna, niti je otvorena kritici, molim lijepo. To se dogodi kad otok akumulira energiju i prenosi je na nas, onda se dogodi neka kreativna crta. Nije to izraženo samo u mene, nego kod puno ljudi s otoka Korčule. Otok Korčula je sjemenik ljudi sa dušom. Ima ih jako puno. Ali ta vaša duša se osjeća u vašim vinima. Ja se nadam. Mislim, poanta te moje proizvodnje je da radim posao koji volim, a proizvod koji nema uvjetno rečeno duše ili ako ne osjeti tu kreativnu crtu onoga koji ga stvara, iako ja za sebe volim reći da sam u tom dijelu više statist nego protagonist, zato što je vino jedan stvarno univerzum za sebe i on odrađuje taj svoj posao, a ja mu samo pomažem da on to odradi kako treba. 1997. ste napravili pravu revoluciju sa Pošipom. Da, ako se to može nazvati revolucija. Nisam, ja sam zapravo proizvodio vino koje se u tom trenutku meni sviđalo. Bilo je bitno da se energija koja se događa oko njega da bude pozitivna od samih početaka. To podrazumijeva prvi put kad se uđe u vinograd do trenutka berbe. Ta energija koja se događa između ljudi, znači naš odnos nije striktno poslovni, ti odradiš posao, ja ti platim za to, nego je svaki ciklus zapravo svojevrsna gozba. Mi završimo rad u vinogradu i onda se nađemo oko stola i izmjenjujemo iskustva, načnemo neke filozofske teme i završimo na vinu i vino nas na svojevrstan način promijeni. Ono što se je događalo sa Pošipom kojega sam ja u početcima proizvodio je bilo to da sam stvorio uvjete i u tehnološkom smislu, ali i u ovom dijelu u vinogradu pa sve dok je grožđe nije došlo u podrum, da sam stvorio uvjete da Pošip bude drugačiji. Koliko etiketa sad proizvodite? Sad imam 4 etikete, a ovu godinu će možda još i rukatac izaći na tržište. Ova revolucija je bila sa svježim Pošipom? Taj svježi Pošip je zapravo dobio najveće priznanje što se mene tiče, osim što se to događala neka srebrna, zlatna odličja na međunarodnim priznanjima. To što ga je američki magazin Wine and Spirit uvrstio u kategoriji
vrijednost za novac među 100 najboljih vina na svijetu. To mi je bila možda do sad najveće priznanje. Kad se dogodi neko kušanje, onda je nezaobilazno pitanje koliko vi proizvodite. Ja volim reći da proizvodim jednu bocu za jednoga čovjeka. I svaki taj koji kuša tu bocu mora dotaknuti taj dio duše koji je unešen unutra i onda se ciklus zatvori. Luka Kranjčić je promijenio pošip u potpunosti. Pošip je poznat već desetljećima kao južnjačko vino, to jest vino južnjačkog karaktera. Dakle, sa punim tijelom, puno alkohola, jednom gorčinom, na kraju zrelošću. Međutim, on je došao sa jednim sasvim novim stilom pošipa, došao je sa osvježavajućim pošipom, mirisnim, punim herbalnih aroma. Jednostavno, nismo znali da to ta sorta može. On je u vinogradu pristupio jednoj metodi, dakle, pustio je uzgoj više lišća, ranio je berbi, da bi došao do više kiselina, do veće svježine. I to se pokazalo pun pogodak. Tržište je poludjelo za tim njegovim pošipom. On je vjerojatno jedini proizvođač pošipa koji s lakoćom prodaje sve količine, nikad ih nema dovoljno, bez obzira što mu vino nije jeftino. S druge strane, on nije žrtvovao kvalitetu. Dakle, smanjuje urod i potrudio se da, usprkos toj svježini, ima vino visoke kvalitete, punoće, krepkoće, svega onog što očekujemo od vina. Možemo reći da je Luka Kranjčić trenutačno najvažniji proizvođač pošipa. Iz vinskog epicentra, kako domaćini nazivaju svoju Korčulu, selimo se u ništa manje vinski susjedni poluotok Pelješac. Iako je poznat kao sjedište proizvodnje najboljih crnih vina u Hrvatskoj, mi smo ovaj put u potrazi za vrhunskim bijelim vinom. 15 km od Orebića našli smo ono što tražimo. U malenom mjestu Potomje obiteljska je vinarija Madiraca. Svaki član ove obitelji pridonosi stvaranju vrhunskih vina, a težnja je njezinih vlasnika proizvoditi najbolja vina na svijetu, kako crna, tako i bijela. Pošip Madiraca. Po čemu je specifičan? Vidimo tu nekakvu markicu. Taj pošip Madiraca, to je pošip iz 2010. Ta markica je nagrada International Wine Challenge u Londonu. Jako bitno je u Londonu se uopće predstavi se tu puno hrvatskih vinara, malo ih dobije nekakva priznanja, evo mi smo isto tako dobili i nagradu za taj pošip. Kad vi dobijete nagradu, tako veliku, prestižnu nagradu u Londonu, vi imate pravo na svu cijelu liniju stavljate markice, znači mi ih u trgovini možemo vidjeti i kupiti to vino. Prestižni sajam u Londonu International Wine Challenge nama na našu količinu pošipa daje svoju specijalnu markicu koju možemo koristiti samo normalno za tu berbu koju smo dali njima gore za ocjenjivanje. Pošip koji je dobio nagradu, da li je on nekakvom specijalnom tehnologijom dobiven, drugčijom od ostalih? Pa taj pošip je odrađen metodom Surli, ali isto tako sačuvani su mu svi elementi voćnosti, tako da jednostavno ti strani degustatori traže u vinu neku finoću, lagani okus, ne traže nikakve ekstremne arome, ali traže taj voćni feeling koji ovaj pošip definitivno ima. Ovo je nešto novo koje se tek treba pojaviti na tržištu. Da. To je jedna nova linija modernističkog pošipa koji će biti dosta voćan i aromatičan za razliku od pošipa koji imamo na tržištu u kojima preferira drvo. Znači on se puni bez odležavanja u bačvama. I kad se to puni, ima određeno vrijeme? Taj pošip punimo negdje kroz 5. mjesec. Evo, danas vi imate sreću, vidjet ćete naše punjenje pošipa. Nakon što napunite boce, da li one idu na odležavanje ili idu direktno u prodaju? Sve vino koje punimo ide na određeno odležavanje, ovisi o starosti vina, ali recimo ovaj pošip je spreman nakon punjenja današnjeg mjesec dana
je spreman za tržište. Vinarija Madjeraca spada među najveće obiteljske vinarije Pelješca. On je u grupi zajedno sa Skaramućom, ima jedan pozamašno veliki vinograd na Dingaču, dakle bavi se plavcom, ali se bavi i bijelim sortama, bavi se pošipom i rukacem, dakle sortama koje se pretežno nabavljaju na Korčuli. On je razvio jedan široki dijapazon etiketa, tako da pokriva cijeli raspon od 20 kuna do nekoliko stotina kuna. Dakle, od supermarket vina do top vina za restorane ili za privatne arhive. Usprkos veličini, oni su prava obiteljska vinarija. Odgovornost, to jest potpis vina je od oca Ante. Međutim, sada već sin Tonči preuzima vinariju, donosi odluke vezane uz stil, što se jako vidi na priklanjanju modernijim tipovima vina, tako da pred njima je lijepa budućnost. S pogledom na grad Korčulu, u suncu i moru, kupa se najveće mjesto na Pelješcu, grad Orebić. U 19. stoljeću nazivan je kolijevkom pomorskih kapetana, a i danas je u Orebiću to najcijenjenije zanimanje. Veći dio godine ovo je grad koji privlači svojom tišinom, čistim zrakom i kristalnim morem, no u ljetnim mjesecima doživljava potpunu preobrazbu kada postaje omiljeno odredište brojnim turistima. Nekima od njih krajolik je bio toliko poseban da im je zauvijek promijenio živote. Otkud ime Korta Katarina? Korta je naziv za dvor. Orebić je poznato mjesto kapetana i kapetani su imali bogate kuće uz more koji su ispred imale dvorove gdje se odvijao društveni život Orebića. A kapetani su bili svjetski ljudi koji su nosili iz svijeta vina, razne biljke. Uglavnom dvorovi su bili mjesto edukacije. Tako bi mi htjeli, da naša Korta bude mjesto druženja, edukacije i uživanja u vinu i ophođenja s vinom i ljudima. A Katarina je ime koje je nama jako važno, to je ime koje je često kod našeg vlasnika u njegove obitelji, znači njegova žena je Katarina, njegova kći. Tako Korta Katarina na neki način odražava njihov spoj. Vlasnici su američka obitelj Anderson, Lee Anderson, njegova žena Penny, odnosno Catherine. I oni su se zaljubili u Hrvatsku još u vrijeme ratnih zbivanja i jednom prilikom su posjetili Orebić i vidjeli su ovu poziciju i znali su nešto o vinima ovog kraja i zamislili su tu jedan projekt. Znači nešto što bi bilo njihovo, a opet bilo pelješko. Nešto što bi na neki način u svijet poslalo poruku o ovom kraju, o ovim vinima. Koje vina sad proizvodite? Koje vrste vina? Znači, proizvodimo pošip s vinogorja Korčula iz Čare, proizvodimo plavac mali sa Postupa i Dingača i proizvodimo roze u kojem kombiniramo zinfandel, odnosno crljenak i plavac mali. Koja je posebnost vašeg pošipa? Pa imat pošip već je dovoljno posebno. Pošip je rijedak, nema ga puno, to je autohtona hrvatska sorta, odnosno korčulanska sorta, jedna od rijetkih sorata koju se točno zna mjesto nastanka, roditelji, datum pronalaska. Znači, to je sorta jedne sigurne povijesti i sigurne budućnosti, ja se nadam. Ima takav karakter da može davati različite tipove vina. U prošlosti su to bila najčešće desertna vina radi mogućnosti nakupljanja visokog sladora, ali kako se razvijalo vinarstvo i enologija, više to nije jedino bitno. Znači, vinu se sve više i više traže i drugi karakteri. Naš pošip, za nas je važno da to bude pošip. Znači, da se ni jednom trenutku ne može zamijeniti s nečim drugim. Ne pokušavamo napraviti nešto što pošip nije, već izvući iz njega dobrom tehnologijom i upravljanjem najbolje moguće. Naš način za to je dobra selekcija u vinogradu. Za to imamo svoje kooperante, suradnike u Čari. I zatim dobra tehnologija gdje kombiniramo dozrijevanje u drvu, dozrijevanje u inoksu i kasnije kupažiranje, dovoljno dugo odležavanje u boci, znači nama se ne žuri na tržište, nije stvar u zaradi, nije stvar u brzini, stvar je da to bude pravi trenutak. I tržište je samo pokazalo da je pošip dobro prihvaćen, čak relativno visoka cijena nije omela njegovu prodaju.
Kada je riječ o pošipu, Korta Katarina je također napravila neke važne pomake. Dakle, prije njih, prvo je Grgić ukazao da je pošip sorta koja, osim Chardonnaya, Malvazije i Viogniera, također može odležavati u drvu sjajno. Međutim, oni su otišli korak dalje i pošip, osim što su ga odležavali u drvu, odležavali su i u inoksu, te su pomiješali ta dva vina da bi dobili više svježine, više sortnosti izražene u vinu. I to su napravili jako uspješno. Jako ta harmonija koju su oni dobili su to bogatstvo koju pruža drvo i potencijal za dugi životni vijek, a s druge strane su dobili svježinu i tu aromatičnost jedne sortnosti. Već sa svojim prvim pošipom iz 2006. osvojili su titulu šampiona Sabatine, dakle najvažnijeg dalmatinskog natjecanja, vinskog natjecanja. Želite li ovo s pravom hvaljeno vino kušati uz vrhunsku hranu? Posjetite butik Oazu, inspiriranu slavnim moreplovcem Markom Polom, u srcu grada Korčule. Korta Katarina, isto kao i Surli, znači priča ista, dio ovoga vina završi u barik bačvama, a dio inoks. Inoks je ono što čuva svježinu, što daje cvjetnost, voćnost, a barik daje jedan kompleks aroma kao što su korica kruha, kvasci ili miris na tost, maslo. Zato u ovom slučaju voće još uvijek čutimo, ali ono prezrelo, čak sa nekakvim naznakama meda. Mi smo u Palači Lešić Dimitri pripremili grdobinu koju smo praktično sotirali u pošipu i maslacu sa maslinovim uljem, rižot od poriluka i šafrana, i da nekako pariramo ovoj ugodnoj gorčini imamo marinirane balančane. Bogata povijest, neraskidivo vezana uz uzburkano more, brojni sadržaji za zaljubljenike u adrenalin, mirna mjesta s predivnim pogledom za romantične duše, to je odredište koje se isplati posjetiti. U posljednje desetljeće Pelješac postaje prava turistička meka. Razlog tome su predivne i netaknute plaže, kristalno čisto more, trekking staze, savršeni podmorski lokaliteti za istraživanje i aktivan odmor. A i oni željni pasivnog odmora i povijesnih istraživanja neće biti zakinuti kad nas posjete. Naime, sačuvani su brojni zanimljivi lokaliteti iz vremena Ilira, kao i geta, ulice koje su se zatvarale u vrijeme učestalih napada gusara u srednjem vijeku, te brojne kapetanske kuće sa pripadajućim kortama iz 17. i 18. stoljeća, doba kada su morem krstarili jedrenjaci. Moderni gastronomadi biti će oduševljeni kulinarskim izborom dalmatinske kuhinje i fantastičnim pelješkim vinima, kao i komfornim smještajem butik Hotel Indian. Kao i sam Orebić, tako i Hotel Indian dio su pomorske i vinske tradicije ovog kraja koja traje već 500 godina. Kakav je pošip kao vino? Pošip nam dolazi u nekoliko lica. Možda je najinteresantnije ono koje su nam vinarija Čara i vinarija Krajančić uspjeli prikazati zadnjih 10 godina, a to je jedno vino sa visokim udjelom svježine i herbalnih aroma. Jer prije svega od bijelog vina uvijek očekujemo da bude djelomično i osvježenje. Mi do tada nismo znali, do njihovih primjeraka nismo znali da pošip to može. Pošip je prije toga bio vino južnjačkog karaktera, dakle i sa visokim alkoholima, ali s jednom rustikalnošću, jednom težinom koje je bilo tipično za južna vina. Ne, današnji pošip moderni koji su recimo te dvije vinarije izbacili je mirisan, osvježavajuć, i dalje ima on svoje tijelo i svoj južnjački karakter, ali ima i tu svježinu. S druge strane, kao vino nam još dolazi i ta jedna varijanta koja odležava na kvascima, od drvenim bačvama, pa je malo kremast, puno bogatiji u okusu, a na nosu nije toliko izražen kao ovi herbalni osvježavajući pošipi, nego ima jednu slojevitost.
Pošip, samonikla hrvatska sorta, prvo je domaće bijelo vino sa zaštićenim geografskim podrijetlom. Još od vremena starih Grka uzgaja se na Korčuli, no odlično vino od ove sorte, pokazali su brojni vinari, moguće dobiti i drugdje u Dalmaciji. Vidjet ćemo to u sljedećem druženju, kada nastavljamo otkrivati bogatstva ove autohtone sorte.